Dogovorili smo određene korake kako smo najavljivali komunikacije s premijerom, kako smo se jučer čuli telefonom, to je da ćemo sutra ujutru gradonačelnik i ja potpisati zahtjev na upis ministru unutarnjih poslova gospodinu Božinoviću za proglašenje ekološke katastrofe na području Osječko-baranjske županije koja je stradala ovim požarom, kako bi taj požar kako bi se mislio tima koji se još uvijek, kao što vidite, istimljava sa ovog zgarišta i koji će još vjerojatno još nekoliko dana zagađivati sve područje oko ovoga zgarišta. Ono što je još bitno za naglasiti, daljnje širenje požara. Trebamo slušati preporuke i dalje Osječko-baranjske županije i stožera grada Osijeka kad govorimo o ponašanju i onome što nas donosi vrijeme koje je ispred nas, a to je prvenstveno ne kretanje na otvorenom prostoru gdje ne treba se kretati, gdje su analize zraka loše, gdje je zrak loš, zatvoriti svoje prozore, vrata, ne izlaziti van, provjetravati ili ne provjetravati, naravno kad ima, ali provjetravati kada nema, kada vjetar povoljan dođe i odnese njim i donese nešto svježijeg zraka, da se to tada ne otvarati prozor, ne otvarati vrata. Voće povrće koje uzimamo iz vrtova treba nekoliko puta prati, ono što se može guliti neka se i oguli, naravno govorimo o jabukom i drugom voću. Krećemo u analizu kvalitete zemlje, već sada smo počeli sa tim projektom, uz analizu zraka radimo i analizu zemlje, tako da ćemo vrlo brzo imati i podatke kakva je kvaliteta zemlje na području koji je bio obuhvaćen i na kraju krajeva kontaminiran ovim dimom. Vi znali da nešto planirate, zašto smo dali dokumente koji mi dobijemo na stol nisu te koji mogu analizirati da li sve ovdje u redu ili nije u redu. Moram još jednom ponoviti. Znači ono što su dokumente mi koji smo temelji ti dokumente dajemo rješenje. Ono što je bilo u proteklih tih 10-ak godina rađeno, to je da su niz prijava koji su išle prema relevantnim našim službama i koji su upozoravale na probleme koji se ovdje događaju. Temeljem toga se ništa nije događalo, ne u Osječko-baranjskoj županiji, nego van službi Osječko-baranjske županije. Ali ako inspektorat kaže da je Osječko-baranjska županija ta, onda je, ja sad vraćam ponovno lopticu nazad, pa ćemo sjesti sada za stol, pa ćemo staviti sve papire na stol, pa ćemo otići, pa ćemo sve obići vidjeti koje kakva rješenja davo i šta su i na šta su ta rješenja bila. Jeste vi osobno prijavljivali? Ja osobno nisam prijavljivao, ne. Jeste trebali, ako ste već imali saznanje? Pa možda sam trebao prijaviti, ali nisam prijavljivao. Osobno nisam prijavljivao s institucije koje su u službi Osječko-baranjske županije. Ja osobno da sam Ivan Anušić potpisao, ne, ali kao županija jesmo.